5. Kroz lijevo 1.50. Koči desni 2 kratko sjeci. Lijevo 3 zatvoreni. Desno 3 hakal na most. Lijevi lakat, malo ravno. Malo ravno drži lijevo, izvana. D4 zatvoreni, kratki, ne haklaj. Lijevo 1 sjeci. Desno 3 kratki. Lijevo 4 na hupster. Niz hupster, dugi lijevi 2, sjeci do stupa. Dugi 2, sjeci do stupa. Kroz desni 1 koči. U lijevi 2. Koči za desni lakat. Malo ravno. Kratki desni 3, spori čošak, sjeci. Kratki lijevi 3, 40. Desno 3, sjeci, malo ravno, izvana. Lijevo 3, koči za desno 4, malo ravno. Pazi, lijevi 4, malo ravno, 40. Koči za lijevi 3, odmah kroz vrata, u desni 3 čošak. Malo ravno, izlaz kroz lijevo 1. Desno 2, sjeci. Dugi lijevi 2, koči na ravno. Za hupster, drži ravno dolje. Dolje drži lijevo. Gas. Lijevi lakat. Super gas. Desno zoreta. Kod male lijevi lakat, sjeci. Kod male lijevi lakat, sjeci. Lijevi 2 zatvoreni, odmah desni 3 kratki. Koči na ravnom za desni lakat, oko drva. Dugi lijevi 2, 20. Koči za kratki lijevi 4, 40. Drži lijevo. Kroz vrata. Kratki lijevi 1. Sklisko, 40. Kratki desni 3, sklisko. Zatvoreno. Malo ravno, oko brda. Kratki lijevi lakat. Spori. Dugi desni 3, koči. Malo ravno. Kratki desni 4. Kratki lijevi 5. 50. Kratki lijevi kroz rampu. Desni 5, 50. Kroz desni 1, 50. Koči kroz lijevi 1. U desni 4, kratki, 40. Na kraju desni 3, zatvoreni. Odmah lijevi 3, kratko sjeci. Malo ravno, kratki lijevi 4. U desni 2. Odmah desni 2, sjeci. U lijevi 1, sjeci, malo ravno. Niz hupster koči. Lijevo 2, kroz dunje, malo ravno, koči za kratki. Lakat lijevo. Usko. 150. Do šikane. Koči poslije cesti, do šikane, s lijevi na desno. Koči šikana, s lijevi na desno. Poslije prvog drveta, koči šikana, s lijevi na desno. Koči za lijevi lakat. Kod male koči za lijevi lakat. Kroz lijevi 2, drugi, desni 3, zatvoreni, sklisko. Kod cestice 50. Dugi desni 3. Kroz lijevi 1, 50.